što je, kad govorimo o demografiji, jedan ključni propust. Smatra se da postoji jedna demografska mjera. Neki čarobni štapić kojim će netko maknuti i odjednom će se više parova u Hrvatskoj odlučivati da ima djecu. To je potpuno pogrešno. Nema jedne demografske mjere. Postoji set mjera koje se u društvu moraju provoditi kako bi se u društvu stvorila klima da ne samo roditelji, ne samo umirovljenici, nego i roditelji s djecom mogu normalno i dostojanstveno živjeti. A tu je prije svega dobro plaćen posao, posao gdje poslodavci neće maltretirati radnike na način da ih tjeraju da rade sate i sate preko vremena, a da im to ne bude plaćeno, dakle izmjene i provođenje više od izmjena zakona o radu, to je osiguranje broja mjesta u vrtićima i da ti vrtići budu besplatni, ali to je i čitav niz drugih mjera kao što je stvar oko doplatka.